U organizaciji Hrvatske državne samouprave i Saveza Hrvata u Mađarskoj 20. studenog 2021. u Budimpešti je održan tradicionalni Dan Hrvata u povodu obilježavanja obljetnice utemeljenja Saveza Hrvata u Mađarskoj. Proslava je započela svetom misom u crkvi Svetog Ladislava, koju je služio sudski vikar Ivica Ivanković Radak iz Subotičke biskupije. Okupljeni smo danas zajedno moliti pred Gospodinom kako bi proslavili Dan Hrvatske zajednice u Republici Mađarskoj. Ovdje smo kako bismo molili blagoslov za naš hrvatski narod, ali jednako tako kako bi molili blagoslov i za sve narode s kojima živimo. Program je nastavljen u kulturnom centru Šandor Čoma Köröši, gdje je postavljena izložba Kamo plove ovi gradovi, koju je otvorio povjesničar Dinko Šokčević. Hrvati u Budimu i Pešti su nazočni stoljećima. Ova naša izložba je htjela postaviti njihov, zapravo spomen njihovoj ovdašnjem životu, njihovoj ovdašnjoj djelatnosti i kulturnoj djelatnosti, a općenito njihovome radu. Da, naravno, to je krenulo da ćemo zajedno sastaviti s profesorom Dinkom Šokčevićem, povjesničarem. On je također autor uvodnog dijela panoa. Svaki pano krase moje fotografije. Autorica sam panoa o Miroslavu Krleži i o Antunu Kričkoviću. Bilo mi je izuzetna čast sastaviti ovu izložbu. Zapravo kada je bilo o tome riječ da će se zapravo realizirati ta izložba, nekako sam već imala neku koncepciju u svojoj glavi i svakako sam htjela da to bude kao da je to na nekoj ploči uklesano, budući da je tu riječ o povijesti, o dubokoj povijesti Hrvata u glavnome gradu. Drági horvátszki prijáteli! Szeretettel köszöntöm Önöket itt Kőbányán, az Országos Horvát Napon. Megtiszteltetés, hogy rendezvénynek idén egy olyan fővárosi kerületet ad otthon, ahol a horvát egyike a legrégebben működő nemzetiségi önkormányzatnak. U kazališnoj dvorani su govore održali dogradonačelnik 10. okruga Gabor Rodvanji, veleposlanik Republike Hrvatske u Mađarskoj Mladen Andrlić, Dario Magdić, zamjenik državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, te predsjednik Saveza Hrvata u Mađarskoj Joso Ostrugonac i predsjednik Hrvatske državne samouprave Ivan Gugan. Ponosni smo što svoju kulturnu baštinu promovirate i njegujete, a što se vidi na primjeru proslave današnjeg dana Hrvata u Mađarskoj. Ovakvi događaji govore o vitalnosti vašeg nastojanja i želji da se bogato, raznoliko i osebujno hrvatsko kulturno nasljeđe s ovih prostora i nadalje predstavlja i njeguje, te se s ponosom čuva hrvatski nacionalni i kulturni identitet. U okviru priredbe Hrvatska državna samouprava i Savez Hrvata u Mađarskoj su uručili nagrade pojedincima, sastavima i društvima koji su se svojim radom istaknuli u kulturnom, vjerskom i društveno-političkom životu, odgoju, obrazovanju i životu Hrvata u Mađarskoj. Za prošlu godinu HDS je dodijelio nagrade Anici Petreš Nemet, Juditi Poljak, Evi Polgar i tamburaškom sastavu Koprive, a za 2021. godinu Šandoru Petkoviću, Anici Filaković, Kulturnom udruženju Biser i Silvestru Baliću. Nagrade Saveza Hrvata u Mađarskoj su primili Zbor Korjani, Ako Školar i Jolanka Tišler. Tako je da ove godine smo dobili i Pro Kultura, što je najveća nagrada u Mađarskoj, mislim od mađarske vlade, ali nismo se ni nadale da ćemo dobiti od Saveza Hrvata u Mađarskoj
jako nas je iznenadilo i dobar osjećaj prošao je preko nas. Zbor Korjani je osnovan 1996. godine i sad smo slavile 25. obljetnicu u Martincima 22.10. Vrlo nam je bilo lijepo, imali smo puno gostiju i moglo se je tako slaviti, hvala Bogu, da kako je to trebalo. Pa mislim kao jednom sastavu, a odnosno tamburaškom sastavu ovdje u Mađarskoj, velika je čast da dobijemo nagradu od naših, to znači da Hrvati nam daju ovu nagradu i pošto radimo već dosta dugo, odnosno više nego 20 godina, to je stvarno velika čast i radost za cijeli sastav. Naspram drugih bendova gledajući nismo se tako jako puno promijenili. Neki naši članovi jesu otišli, neki novi i mlađi su se priključili, ali takva je narav glazbenih sastava. Mi smo nastavili taj rad na kojem radimo od početka i nadam se da još imamo i jednu malu budućnost ispred nas. I ove godine za događaj je tiskan poseban broj tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika, koji je financirala Hrvatska samouprave Budimpešte. Po starom običaju, novinar regije gdje se održava one godine Dan Hrvata je zadužen sastaviti poseban broj Hrvatskog glasnika. Ove godine, budući da je u Budimpešti, ja sam trebala sastaviti, naravno, zajedno sa glavnom i odgovornom urednicom Brankom Pavić-Blažetin. Tako da uvod, zapravo povijesni uvod, dao je Dinko Šokčević, potom o katedri pisao je profesor Stjepan Lukač, o Hošigu je pisala ravnateljica Ana Gojtan. Nakon toga o Kroatici i o Medijskom centru Kroatika, to smo zajedno sastavile s glavnom i odgovornom urednicom Brankom Pavić-Blažetin. A nakon toga dolazi Tukulja, Senandrija i Erčin, koje su jako bitna mjesta koje trebamo čuvati i mislila sam da zaslužuju jednu posebnu stranicu u tome glasniku. I ne u zadnjem, poseban napis sam posvetila mom omiljenom koreografu, to je Antun Kričković. Uslijedila je scenska igra pod nazivom Budi mi Pešta, najsjevernije sjedište Hrvata i hrvatske kulture u prošlosti i danas, koji su izveli mladi glumci Hošigove literarne i plesne pozornice. Igrokaz je književno-prozni, glazbeno-plesni, scenski prizor koji ovoga puta predstavlja bogatu kulturnu baštinu, najvažnije osobe i događaje iz prošlosti Hrvata u Budimpešti i njenoj okolici. Na Danu Hrvata premijerno je izveden novi igrokaz naše takozvane Hošigove literarne i plesne pozornice. Mi smo se dosta dugo pripremali na ovaj novi igrokaz. 3 tjedna je prethodilo vježbama sa našim mladim glumcima, odnosno i sa članovima plesne skupine Tamburice, i oni zapravo su oduševljeni i čekali su već novi projekt nakon našeg također popularnog povijesnog igrokaza Vremeplova. Tako da i probe su tekle u dosta veselom ugođaju, u pripremama, svakidašnjim pripremama i naravno dobro znaju i mene naši učenici, Hošigovci, ja i dotle gnjavim dok ono ne bude ono pravo na sceni, ali oni na kraju uvijek priznaju da zapravo imalo je smisla, imalo je rezultata i njihova iskustva su tada je vrijedilo toliko truda uložiti jer uspjeh doista nije izostao. Zapravo djelovanje naše literarne i plesne pozornice, naše dramske družine je
S jedne strane, dobro stoga što učenici mogu vježbati hrvatski jezik. Znači, dajemo im poticaj za uporabu hrvatskog jezika, jačamo i njihovu samosvijest, hrvatsku samosvijest, odnosno potičemo ih da i oni se trude i više truda ulažu i očuvanje i njegovanje naših običaja, naše kulture i jezika. Drago mi je što smo uspjeli održati Dan Hrvata, bilo je puno publike, ja mislim da su uživali u prekrasnom programu. Važno je bilo da smo uspjeli dodijeliti nagrade svim onim istaknutim članovima naše zajednice koji su zadužili sa svojim radom Hrvate u Mađarskoj i da se njima na taj način zahvalimo i za prošlogodišnju i za ovogodišnje nagrade smo danas podijelili. Mislim da je to važno, a ono najvažnije ipak je to da se uspreko svemu da smo se družili, da se družimo, da razgovaramo, da su došli ljudi iz raznih krajeva koji se možda vide godišnje jednom na ovakvim prigodama i taj cilj je dakle ispunjen. Naravno, velim, ove sve stvari koje se događaju oko nas su utjecale i na današnji dan, ali mislim da svako može biti zadovoljan i ja vjerujem da će svi sretni stići svojim kućama i da će se konačno od nekad, možda od iduće godine ćemo polako zaboraviti sve ove nedaće što smo imali, da mirno budemo mogli planirati one programe koji su inače isplanirani za narednu godinu. Kažem, ja se samo mogu nadati, ali mi radimo tako da će sve biti kao na stara vremena. Hrvatski jezik začuvati i rodu vjerni svi ostati. To nam je dužnost zbog prošlosti, u tom je zalog budućnosti. Glasno, jasno recite, neka čuje cijeli svijet. Mirno možemo reći da su mladi Hošigovci savršeno izveli cijeli zahtjevni igrokaz, poklonivši nam jednu vrlo lijepu predstavu koja je sve vrijeme snažno držala pažnju publike, tako okrunivši ovogodišnji Dan Hrvata. Vidimo se 2022. godine u Podravini.